Na svojim brojnim putovanjima članovi obitelji Komnenović sakupljali su kuhinjske krpe s raznolikim motivima. Nametnula im se misao o originalnoj riječkoj krpi, a obzirom da kći Marija studira povijest, politički događaj iz 1868. logičan je izbor. I onda smo eto došli na ideju da bi mogli napraviti nešto naše, dakle nešto riječko, a naravno tu je i riječka krpica, dakle imamo povijesnu konotacije koje nas vežu uz povijest, pa smo eto tako došli na ideju riječke krpice. Posebni šarm ovoj krpi daje ušica za vješanje, na kojoj je otisnut sporni članak 66 Hrvatsko-ugarske nagodbe, kojim Rijeka s Lukom i Kotarom tvori posebno s ugarskom krunom spojeno tijelo. Riječka se krpica nudi u dvije boje, bijeloj i plavoj, a natpis je, osim na hrvatskom, izvezen još i na mađarskom, njemačkom, talijanskom i engleskom jeziku. Naravno da je uporabna, također može se prati i u mašini, tako da, eto, osim toga što je interesantna kao suvenir, ima i svoju uporabnu funkciju. Riječka se krpica za sada može kupiti u trgovini suvenira Manufaktura, koja nudi i druge poznate riječke suvenire, poput keramičkih zvončara, riječkih kišobrana, šalica s motivima Voje Radojičića, riječkih čajeva i gastro delicija.